Ah, crni SEO. Prokleti SEO. Moram priznati da od svih digitalnih vještina koje spadaju u digitalni marketing, mm, neću reći najmanje volim, ali definitivno najteže sam se nosio sa učenjem i sa primjenom SEO-a, odnosno Search Engine Optimizationa. Dva su razloga. Prvi je taj što za SEO zahtijeva strpljenje, jer je to nešto što dugoročno trebaš graditi i raditi i Google će tijekom vremena onda imati percepciju kvalitete tvoje stranice sve veće i veće i automatski time će tvoj rang na tražilici rasti i rasti. I kad si na početku i kada radiš brzo neke stvari i želiš testirati, uopće ne znaš da li će ljudi kupiti tvoje proizvode, šta njih zapravo zanima i tako dalje, meni osobno je uvijek bilo teško gledati to malo dugoročnije i mic po mic stavljati sadržaj, dopunjavati ga, graditi linkove i sve ove stvari što ćeš učiti u edukaciji, da bi onda tijekom vremena rasao na Google i dobivao praktički besplatno najkvalitetnije moguće potencijalne kupce i korisnike na svoju stranicu, web shop ili šta god. Drugo je taj što zahtijeva kreaciju najčešće tekstualnog sadržaja u obliku blogova i tako dalje, a po prirodi stvari također isto se nekako bolje izražavam u kameru i lakše mi je upaliti kameru i pričat sa ljudima nego tekstualno, jednostavno takav afinitet, odnosno talent imam ili nemam. I zato mi je bilo malo teže statistikati. Iako sam puno blogova napisao, iako sam puno toga kreirao i smatram da je to vještina koju treba čovjek imati jer je jako, jako važno se znati lijepo u tekstu također isto izraziti, pogotovo za vještine digitalnog marketinga. I treća možda stvar koja je razlog tome je što je stvarno brutalno vrijedan, pa me uvijek pekla grizenja savjesti da ne uložim dovoljno truda u SEO, da ga napravim kako spada, jer znam da u jednom trenutku kada stranica se pozicionira za neku mljac ključnu riječ koju tvoji kupci traže i koje tvoji potencijalni korisnici traže, da je stvarno to možda najvrijednija stvar koju možeš napraviti za svoj biznis. I ne samo da je vrijedna u tom trenutku kada dođeš na neku visoku poziciju, nego je to ekstremno vrijedan, jak izvor konkurentske prednosti u odnosu i zaštite u odnosu na drugu konkurenciju. Iz vrlo jednostavnog razloga Google te rang liste ne mijenja sam tak. Znači, ako je tebi teško bilo doći na neku poziciju na Google, onda je i drugima teško doći na tu poziciju na Google. I ako si ti već napravila fakat brutalan blog post i brutalno i puno ljudi već jako kvalitetnih web stranica linka na tebe i ljudi šeraju po društvenim mrežama tvoj blog i članak, šta sad neko drugi može napraviti? Nema neograničeno prostora za napraviti još bolji blog, još kvalitetnije informacije. U jednom trenutku se možeš približiti nekom idealu najkvalitetnije informacije, uobličene informacije za nešto što neko googla. I onda ako ti to postigneš na Google, onda je tvojoj konkurenciji jako zeznuto te prekobicnut. I samim time možda moraju prihvatiti poraz da ćeš im ti uzimati najveći dio kolača, odnosno da ćeš imati poziciju na tražilici, a samim tim i na tržištu, koju ti ne mogu samo tako oteti. Tako da sve to skupa, znači SEO je skup aktivnosti koje radimo na web stranici, na web shopu i van web shopa, to se zove on-site i off-site SEO, čiji je cilj da korisnicima Google kad googlaju određenu ključnu riječ pružimo najkvalitetniju moguću informaciju za ono što oni traže. I Google ima naravno tehnički način kako on to pokušava procijeniti za milijarde i milijarde i milijarde stranice, za milijarde pretraga, za milijarde ključnih riječi. I u nekim drugim videima na digitalnom superheroju, čak i u besplatnim ovim poglavljima, više pričamo o nekim tim aspektima, čak i u kontekstu Google Adsa. Pa slobodno to potraži, malo pogledaj. Ali ključno je da stvarno razmišljaš o toj osobi koja traži tu ključnu riječ. Znači, bez obzira što je Google to tehnički procjenjeno, neka osoba u Google koja ručno to ocjenjuje, nego ima tehnički način, pomoću algoritama i softvera i tako dalje. Svejedno, te algoritmi su tako napravljeni da pokušaju procijeniti, i stvarno su jako dobri u tome, koji blog ili koji content ili koja informacija
je stvarno najkvalitetnija za određenu ključnu riječ. Tako da, generalno gledajući, najvažniji savjet koji trebaš imati za SEO je da kreiraš stvarno unikatan, kvalitetan i vrijedan sadržaj za ono što ljudi traže. No, da bi Google te to razumio isto, s obzirom da to tehnički određuje, trebaš naučiti kako još neke druge stvari napraviti, da ako i napraviš kvalitetan sadržaj, da ne zezneš na nekim greškama pa da imaš nebrušeni dijamant koji stoji na drugoj, trećoj, četvrtoj stranici Googlea. To je upravo svrha ove edukacije, gdje ćeš prvenstveno na primjeru WordPress stranice, koju također isto u edukacijama izradi web stranice na WordPressu ili web shopu, možeš otvoriti besplatnu radnu domenu na digitalnom Superhero kada si aktivni član i na njoj apsolutno sve raditi, ali ako već imaš svoju web stranicu na WordPressu, možeš i nju koristiti u ovoj edukaciji. Znači tu te učimo kako te pluginove namjestiti, sve te neke stvari poput ključnih riječi, poput naslova, poput nekih HTML tagova, kako ih pravilno namjestiti, da bi Google kada dođe sa svojim robotima, odnosno malim softverom koji skenira internet, kada dođe na tvoju stranicu da bi zaključio sve što treba zaključiti, da zaključi da je tvoja stranica stvarno kvalitetno napravljena i automatski time povećao vjerojatnost da te dobro rangira na tražilici. No ima i drugi set aktivnosti, to su takozvane off-site aktivnosti, gdje u biti vrlo jednostavno trebaš proširiti vijest o svom kontentu i treba drugi ljudi, druge stranice i druge firme i tako dalje, nekako tvoj sadržaj proširiti dalje. Da li u obliku da će linkati na tebe sa svojih stranica kada piše o nekoj temi koja je vezana za tebe, recimo ako pišeš o Nike tenisicama ili 5 najboljih Nike tenisica blog, onda bi bilo super da kogod spomene Nike tenisice da na tom dijelu gdje spominje Nike tenisice linka natrag na tvoj blog. To Google poludi, to mu je odlična stvar i automatski to mu jako vrijedi. Također isto, ako je tvoja cijela stranica svježa i stalno dobiva neki novi sadržaj, automatski time Google to isto cijeni više. I sljedeća stvar je da ako ljudi to dijele na društvenim mrežama i ako šalju mailovima, ako ljudi to više lajkaju te postave sa linkom na tvoj blog ili sadržaj, naravno ne može Google sve vidjeti, ali ono što može vidjeti to uzima u obzir i također isto utječe na to koliko će tvoja stranica dobro rangirati. I sad ima stvarno jako puno načina kako to možeš napraviti, od foruma drugih, od komentara, od čak i ako si mali biznis, lokalni biznis sa Google My Business, odnosno Google Maps profilom, sa naravno nekim pisanjem guest blog postova za druge portale i druge blogove. Uglavnom, ima tu, SEO je jedna onako full čudna vještina u sklopu cijelih tih digitalnih vještina pod kapom digitalnog marketinga, jer zahtijeva stvarno jednu jako čudan set tih aktivnosti. Jedna je full egzaktna, to je namještanje tehnički na stranici, druga je full kreativna, napraviti kreativni content sa slikama, sa videom, sa tekstom, sa svime. I onda treći je zapravo neka prodaja i direktno kontaktiranje ljudi, pokušavanje da dobiš taj link natrag i komentiranje na drugim profilima. Znači stvarno ima jako puno tih nekih stvari, naravno ima puno i tih nekih provjerenih taktika koje funkcioniraju. Ali i zadnja stvar zbog čega je to sve relativno uvijek zahtjevno je što i Google stalno mijenja i updatea taj svoj algoritam, mi ta nekajmo reći. Jer Google, realno gledajući, ne želi da itko radi nešto što se igra s njegovim algoritmom. Ne? Nego bi on rađe da svi jednostavno rade sadržaj, pa ako se prirodno dogodi, super da ljudi to šeraju i dijele i ako se ljudi zadržavaju na tom blogu, onda će on to procijeniti i da će bolju, neku veću vrijednost toj stranici. Ali realno gledajući svi imaju u interesu da budu bolje rangirani i zato se svi uvijek koriste i bore da bi to napravili još jače. Tako da sve to skupa zapravo čini SEO jednom zahtjevnom vještinom, ali opet vrijednost koju može dobiti od toga je ogromna. Tako da pogledaj, ako gledaš ovo na YouTube, odi na digitalnisuperhero.com, klikni na SEO na naslovnici i doćeš na stranicu koja ima još više informacija, nekih besplatnih poglavlja i dodatno SEO. Ako si već na tom dijelu stranice na digitalnom Superhero, onda sam pročitaj dolje sve što smo stavili. Ima i nekih besplatnih stvari i ako, kao i svaka edukacija,
Ukoliko se želiš pristupiti cijeloj edukaciji, onda platiš prvu mjesečnu članarinu i dobivaš pristup apsolutno svim edukacijama, uključujući SEO. Znači, razlika digitalnog superheroja platforme za online edukaciju, možda većine, je što za jednu mjesečnu članarinu kao Netflix dobiš pristup svim edukacijama, svim našim vrijednostima, svim funkcijama na platformi, nas kao podrška na tvom putu, da podršku na putu učenja i razvijanja i postizanja tvojih ciljeva. I ono što je možda olakotna okolnost, što smo se fakat trudili da nekako ti olakšamo tu odluku, da i nakon 14 dana nakon što uplatiš prvu članarinu imaš pravo zatražiti bez ikakvih pitanja natrag povrate uplata ako ti iz bilo kojeg razloga ne odgovara, nemaš vremena, ne sviđa ti se šta, nema problema, dobivaš bez ikakvog pitanja natrag povrate. Tako da moj poziv je tebi da pogledaš ovu stranicu, pošalješ nam pitanja ako imaš, ako uspoređuješ s nekom drugom edukacijom, možda nešto imamo, možda nešto nemamo, da porazgovaraš samo da vidiš, da budeš sigurna da je to što tebi treba. Pogledaj i druge naravno edukacije i jednostavno isprobajte prvi mjesec i vidi kako ti odgovara. Biće mi stvarno drago da naučiš SEO i da mi pokažeš meni kako je zapravo biti brutalan u SEO, što ja nažalost nikad nisam postao, iako jako puno o tome znam i postigao sam dosta toga, ali vjerujem da ako zapneš za to, možeš biti puno bolje od mene. Ništa, hvala ti i vidimo se.